Sada ću vam nešto malo više reći o Baby Ono električnoj izdajalici. Dobijete dva ljevka, ovo je 24, a ovo je 21 promjer. Evo, sad ću vam pokazati gdje on ide. On vam se stavi ovdje i to je to. I ona je spremna. Stane 150 ml izdvojenog mlijeka ovdje. Tu se stisne. Ima 7 razina snage. Ovo je 7. Čujete kako pumpa. Na minus smanjite. Vi prilagodite naravno sebi što vam je najbolje. A najbolji dio je što ne morate cijelo vrijeme sjediti. Izdajalicu stavite na prsa ispod grudnjaka i vi možete obavljati vaše poslove. Hoćete peglat, hoćete kuhati, on će fino izdvojiti mlijeko, spremiti u spremnik koji sam pokazala i to vam je to. Dobijete ovaj USB kabel.